Zanimljivo je bilo u osmom kolu treće nogometne lige Zapad, u kojem smo vidjeli 24 pogotka uz jedan remi te 6 pobjeda domaćina. Rovinjski Kanarinci imali su težak zadatak protiv Halubjana, ali u konačnici slavili s minimalnih 1-0 golom Tošića. No zato je teško nastradao Medulin na gostovanju u Senju, završilo je 10:1 za domaćina. Labinjani su vodili protiv Cresa, no domaćin je okrenuo i slavio s 2-1, a istim rezultatom Uljanik je pobijedio Kraljevicu i tako zadržao 100% učinak. Istarski derbi odigrali su Pazinka i Buje, strelac odluke bio i Vetac s prekrasnim pogotkom. Zaključno, Pomorac i Vinodol jedini su remizirali u ovom kolu, a Crikvenica je s 1-0 slavila protiv momčadi iz Hreljina. Osam pobjeda iz 8 pokušaja dovelo je Uljanik na prvo mjesto tablice, koji sada prvom pratitelju iz Novog Vinodolskog bježi 5 bodova. Na trećem mjestu Rovinj, slijedi Nehaj sa bodom manje, dok Cres, Pomorac i Pazinka imaju 13, 12, odnosno 11 bodova. Sredina tablice pripada Kraljevici sa 9, te Halobjanu sa 8 bodova, baš koliko ima i naprijed na 10. mjestu. Buježi i Crikvenica imaju 6 bodova, a posljednje dvije momčadi su Medulin i Rudar. Matković iz Pomorca drži vrh ove tablice sa 7 pogodaka, dok ga u stopu prate Buršić iz Vinodola te Tomac iz Nehaja. Na trećem su mjestu dva igrača koji na kontu imaju 5 golova, to su Dedić iz Halubjana te Simeunović iz Uljanika. Iduće kolo, Buje će nakon poraza od Pazinke bodove tražiti protiv Crikvenice, dok će upravo Pazinka otići na zahtjevno gostovanje u Kraljevicu. Istarski derbi čeka na Solabinu, gdje će Rudar na čelu sa vršiteljem dužnosti trenera Frankom Čupićem dočekati momčad Sašu Kolića. Medulin nakon teškog poraza od Nehaja ovog puta igra protiv Cresa s novim trenerom Blažom Bugarinom, a Rovinjski Kanarinci igraju težak susret protiv Vinodola. U susjednoj županiji naprijed će snage ukrstiti sa Pomorcem, a Halubjan će dočekati Senjski Nehaj. Trupe Saše Kolića ove sezone pišu nevjerojatne partije, a kemija unutar i izvan kluba za svaku je pohvalu. Posebno se to osjetilo u utakmici 8. kola treće nogometne lige Zapad, u kojoj je na SRC Veruda gostovao klub iz Kraljevice, koji bi ruku na srce bio zadovoljan i remijem u ovom susretu, no takva se očekivanja u konačnici nisu ispunila. Susret je bolje otvoren od strane brodograditelja, Pajković je dodao za kapetana Batelića koji snažno tuče, no s rok na vratima Kraljevice još bolje brani, niti Simeunović u ponovljenoj šansi nije matirao spomenutog vratara. A kada ne mogu Batelić i Simeunović, može Noel Žiković u 19. minuti nakon ubacivanja iz kuta, s rok još jednom upisao obranu u prethodnom udarcu glavom. I dok su svi očekivali miran odlazak u slačionice, u sudačkoj nadoknadi prvog dijela Sandro Miličković pokazuje na bijelu točku. Simeunović je majstor za takve prilike, a to dokazuje i u ovoj situaciji i povećava na 2-0 prizemnim udarcem. Nastavak utakmice bolje otvara Kraljevica. Znamenaček Filip ubacuje, znamenaček Borna puca, lopta odlazi pored vratnice. No, niti Uljanik se ne predaje, dalekometnim pokušajem Pajković testira koncentraciju s roka. Crni su pak težište igre preselili na lijevu polovicu terena, Sotošek lijepo vara Gračića i upućuje udarac, odlično brani Karlo Jurak. Nakon Sotošeka okušao se i Stanišić, no Jurak i ovog puta izlazi kao pobjednik. Ipak sjajni vratar brodograditelja konačno je pokleknuo u 89. minuti kada Jagić pogađa mrežu i postavlja konačnih Uljanik 2, Kraljevica 1. Osma pobjeda u isto toliko utakmica gurnula je Uljanik na sami vrh prvenstvene tablice, a priliku za nastavak 100% učinka imat će ovog vikenda na derbiju u Labinu. Kraljevica se pak okreće novim susretima protiv još jednog istarskog kluba Pazinke i središta Istre. Istarski derbi u Pazinu odigrali su igrači istoimenog domaćeg kluba i dobro staro ime treće ligaškog nogometa NK Buje. Sudeći po njihovim međusobnim susretima, očekivala nas je uzbudljiva utakmica s pregrš prilika na obje strane, a gledatelji zasigurno mogu biti zadovoljni viđenim na terenu. Mi ćemo izvještaj otvoriti, ako ne najbržim, onda svakako jednim od najbržih pogodaka u ovoj ligi. Već nakon 10 sekundi, duga lopta Tankovića pronalazi Niklesa koji pogađa za 1-0.
Nakon 20 minuta, Milićević izlazi sam pred golmana Mendikovića, koji brani 100%-nu šansu. 3 minute kasnije, ponovno je Pazinka u prilici, Tanković ubacuje pred gol, golman Mandalenić odnosi loptu ispred Funčića. Nakon pola sata igre, domaćini bezuspješno namještaju zaleđe, dubinsku loptu koristi Kalizan i pogađa za 1-1. Uslijedio je jedan u nizu pokušaja, Mandalenić uz manju nesigurnost brani udarac. Drugi dio utakmice otvorit ćemo solo prodorom Iveca, koji se završava udarcem u Mandalenića. U 56. minuti nakon kornera najviše skače Valenta i puca preko gola. 3 minute kasnije upisujemo odličan udarac Tankovića, Mandalenić krajnjim naporom brani i čuva svoju mrežu. I onda presudni trenutak utakmice u 60. minuti. Tanković izvodi korner, Valenta odbija glavom točno na Iveca koji prekrasno pogađa za 2-1. Gosti su 7 minuta kasnije mogli do drugog iznenačenja, nakon kornera glavom pokušava Šoškić, ali ipak preko gola. Do kraja utakmice upisali smo još 2 pokušaja. Prvo Rabar prolazi po boku, daje u sredinu gdje Niklesa sa 6-7 metara neometan puca pored gola. Da bi potom i udarac Bojkića završio na sličan način. Velika pobjeda Pazinke koja je tako u zadnje 4 utakmice upisala 10 bodova. Iduće kolo putuju u Kraljevicu, dok će se Buježi od ovog poraza pokušati oporaviti pobjedom na svom terenu protiv Crikvenice. Četvrta nogometna liga skupine Rijeka donijela je istarskim predstavnicima 2 pobjede i 3 poraza. Žminj na svom terenu nije uspio parirati raspoloženim igračima Omišlja, završilo je 0-7, dok je s minimalnih 1-0 Fažanska Mladost na Olivi poražena od Drage. Ipak Funtana je preokretom slavila u izravnom prijenosu protiv Novalje 3-1, a gledatelji su također mogli gledati putem malih ekrana i pobjedu Banjola od 1-0 protiv Lokomotive. Isti rezultat završio je i u Otočcu, gosti iz Umaga nisu imali recept protiv domaćina. Spomenimo i kako je Borac pobjedio Lovran 1-0, dok je Gospić izgubio na gostovanju od Klane 3-0. Omišalj se prometnuo u glavnog kandidata za jesenskog prvaka, pa sada ima 5 bodova više od Banjola i 6 više od Lokomotive. 15 bodova imaju Novalja, Otočac i Umag, dok je Funtana na polovici tablice sa 14 bodova. Draga je upisala 11 bodova, Borac 10, dok Žminj ima 7 bodova. Na 11. i 12. poziciji su Gospić i Klana sa 6 bodova, a posljednje 2 pozicije pripadaju Fažanskoj Mladosti i Lovranu. Ahmad Šarbini i Prtenjača zabili su u ovom kolu te tako popeli se na 12, odnosno 10 golova. Pičuljan je na 3. mjestu sa 8 pogodaka, a slijede Čačić i Župan iz Novalje te Lepinjica i Žminja svaki sa po 6 golova. Iduće 9. kolo 4. nogometne lige skupine Rijeka otvaramo susretom Umaga i Borca. Žuto-plavi su izgubili prošlu utakmicu s 1-0, pa im sada ostaje pobijediti goste ne bi li se vratili na staze pobjeda. S istim su rezultatom i Banjole slavile u prošlom kolu, a sada idu na noge Novalji. Funtanu očekuje dvoboj protiv Drage, a Mladost iz Fažane odlazi u favorizirani Omišalj. Zaključno, Žminj će gorak okus poraza iz prošlog kola pokušati isprati protiv Gospića. U susjednoj Županiji vidjet ćemo okršaje Lokomotive i Otočca te Lovrana i Klane. Pravu nogometnu poslasticu priredili su nam igrači Funtane i Novalje u sklopu 8. kola 4. nogometne lige skupine Rijeka. Gosti su stigli nakon pobjede protiv Mladosti iz Fažane na svom terenu, a grč poraza osjetila je Funtana koja je u kratkom vremenu upisala 2 poraza, prvo od Lokomotive na Kantridi, a potom i na gostovanju u Otočcu. Susret su bolje otvorili igrači Vjekoslava Dorčića, u 5. minuti susreta potegnuo je ponajbolji pojedinac ove sezone Massimo Terlević, no Smolčić brani u skoku i šalje loptu u korner. Selimo na desnu stranu terena, Stipe Čačić probio je lijevu stranu i sjurio se prema Milokaniju, koji pokazuje svoje vratarske sposobnosti, ostaje 0-0. Ipak, isti je igrač Novalje stigao do gola u 18. minuti, na identičan način samo je ovog puta odabrao prvi kut i lijepo pogodio za 0-1.
Mogli su gosti i povećati vodstvo minutu kasnije, ponovno se prijetilo preko desne strane Funtanine obrane, no Milokani ovog puta spreman na takav pokušaj. Funtana se potom pribrala, a uskoro i zaprijetila iz kornera u kojem se najbolje snalazi crvena četrnaestica i zakucava glavom za 1-1. Ključni trenutak utakmice uslijedio je netom prije 15-minutnog odmora. Vezni red lijepo kombinira i Gurova Terlevića u solo prodor, koji lako prolazi Smolčića i zabija za veliki preokret domaćina. Nastavak utakmice bolje otvara Novalja. Čačić spušta u sredinu, jednu svijeću dodanu u 16-terac Funtane, Sinovčić puca glavom, a Milokani brani paradom, lopta pogađa stativu. Odmah je zaprijetilo i Funtana, Vizloš ali je odličnu loptu na drugu stativu, Žulić pod pritiskom prebacuje golmana, a glavni sudac utakmice sudi prekršaj napadu. Plavi su krenuli pritiskati i većinu vremena proveli na polovici Funtane, a tako su i kreirali ovu priliku koju nije uspio iskoristiti Jerbić, jer igrač utakmice Milokani još jednom dokazuje svoju klasu. Pritiscima Novalje otvorio se prostor Funtani, kojeg je sam stvorio, a potom i realizirao Emanuel Šegon za konačnih 3-1. Funtana je tako prekinula crni niz od 2 poraza, a iduće kolo pokušat će ući u niz od 2 pobjede ako pobjedi Dragu. Novalja će pak na svom terenu dočekati raspoložene igrače Banjola. Na Premantinki se očekivala tvrda utakmica između Banjola i Lokomotive, jer se radi o jednim od najboljih klubova u ligi. Susret su gledatelji mogli pratiti uživo u izravnom prijenosu na ovom kanalu, a obitovao je odličnim prilikama i šansama u kojem je u konačnici deblji kraj izvukao klub iz Rijeke. Bijelo-crni su utakmicu otvorili prilikom preko lijeve strane terena, Rešidović odlično obranio, a svakako moramo pohvaliti i srčanu reakciju Emraha Ćosića, koja neodoljivo podsjeća na onu Joška Gvardiola na utakmici Hrvatske protiv Belgije na svjetskom prvenstvu u Kataru. Pokušali su potom gosti i preko Fumića, no lak je to plijen za Rešidovića na vratima Banjola. Prvu priliku za domaćina na utakmici upisali smo nakon 20 minuta igre, odlična duga lopta za napadača Banjola koji tuče iz pokreta, brani Perić. Perić je svoje vratarske sposobnosti još jednom pokazao pred kraj prvog poluvremena, kada je odlično obranio udarac Hajro Ahovića. Isti igrač otvorio drugo poluvrijeme svojim dalekometnim udarcem, no lopta je završila točno u naručju vratara gostiju. U priliku se upisao i Kamenicki, no Perić još jednom siguran i čuva svoju mrežu. Banjola je nastavilo pritiskati, pa šansu vidimo nakon ubacivanja iz kuta, pravovremeno postavljanje Lukezija koji tuče glavom i pogađa prečku. Rešidović je ove sezone standardna klasa na vratima Banjola, a to vidimo i u ovoj prilici kada je sačuvao svoju momčad od rezultatskog minusa. Spornu situaciju vidjeli smo pred kraj susreta, Antanasković je odlično primio dugu loptu i na drugoj stativi tražio Lukezija, a igrači Banjola su potom tražili izravan udarac s 11 metara. No zato je Goran Krneta dosudio penal u ovoj prilici u sudačkoj nadoknadi same utakmice. Odgovornost je preuzeo Hajrlahović, Perić pogađa stranu, ali ne uspijeva uhvatiti i precizan udarac napadača Banjola. Banjole su ovom pobjedom izbili na drugo mjesto tablice, a pozitivan niz pokušat će nastaviti ovog vikenda protiv Novalje. Lokomotiva će pak na svom terenu igrati derbi protiv Otočca. Najviši rang istarskog županijskog nogometa ponudio je 4 pobjede domaćina te 3 pobjede gostiju. Raspoloženi mladostaši stigli su do vrijedna 3 boda na Tivoliju, pobjedivši domaći Veli Vrh sa 3-0. Fantastična predstava nogometaša Dajle, poker golova, zabili su Rapcu. Vinješka Iskra je pak s 2 zgoditka uhvatila priključak za Štinjanom u borbi za vrh, pali su sa Vincentini s 2-0.
U derbiju kola i dvoboju vodećih ekipa na Fortinu su se susreli Štinjan i Istra Pula, a pulski su zeleno-žuti slavili jedinim golom na susretu, onim Dejana Šabića u četvrtoj minuti nadoknade. Vodnjan je pak hat-trikom Marina Sića slavio protiv Muntića, a Vrsari na svom terenu pobjedio Marčanu s 2-0. Zaključno, Ližnjanci su sa minimalnih 1-0 pobjedili Potpićan. Istra iz Pule pobjedom protiv Štinjana stigla je do 20. prvenstvenog boda i sada ima dva više od Ližnjana. Ranije spomenuti Štinjanci su na trećoj poziciji s jednakim brojem bodova kao i Dajla i Iskra. Sa Vičentini zaostaju za 3 boda, ali imaju i 1 bod više od Vrsara na 7. mjestu, te 2 boda više od Marčane i Vodnjana. Mladost je na 10. mjestu sa 10 bodova, Rabac na 11. poziciji, dok su posljednje 3 momčadi Veli Vrh, Potpićan i Muntić. Trešnjić nije zabio u ovom kolu, ali i dalje 5 pogodaka prednosti bježi Beriši i Uroševiću. Na trećem su mjestu Agaj i Šnur iz Marčane, Krčalić iz Dajle, Mišan iz Smoljanci Sloboda, te Sić iz Vodnjana. Iduće ćemo kolo otvoriti susretom sa dna prvenstvene tablice, Potpićan će na Dumbrovi tako ugostiti Veli Vrh. Zanimljiv susret očekuje nas u Marčani gdje gostuju Ližnjanci, a Fenjeraš će na svom terenu igrati protiv Vrsara. Lider dočekuje Vodnjan, a derbi kola igra se u Savičenti između Smoljanci Sloboda i Štinjana. Zaključno, Dajla će snage odmjeriti protiv Iskre, a nakon pobjede u prošlom kolu, Mladost će nove bodove tražiti protiv Rapca. Veli Vrh je u posljednjoj utakmici upisao poraz protiv raspoloženog Ližnjana u gostima, no svi još uvijek pamte sjajno izdanje ovog kluba protiv Vrsara i Dajle kada su pobjedili bez primljenog gola. Upravo je to Veli Vrh pokušao ponoviti protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, koja se pak taktički i trkački odlično postavila od samog početka i zasluženo slavila. Prvi udarac na utakmici u okviru gola pišemo Mladosti tek u 13. minuti. U prilici je bio Atanas Gjurkinovski, no lopta ne trese mrežu. Ipak gosti su dodali gasa, pa je uslijed pritiska domaći igrač igrao rukom zbog čega se sudi izravan udarac s bijele točke. Prvi pogodak na susretu postavio je upravo ranije spomenuti Gjurkinovski. Udarac u desnu stranu, Matošević u lijevu i to je 0-1 na semaforu. Selimo odmah u drugo poluvrijeme kada su bijelo-plavi zabili novi pogodak na susretu i to još jednom iz prekida. Nakon gužve najbolje se snalazi Ivo Totić i zakucava loptu u desnu stranu gola Belog Vrha. Udarac u okvir gola za domaćina čekali smo 62 minute utakmice, a upravo se u toj situaciji nažalost ozlijedio Luka Moscatello, kojeg je zamijenio Dominik Arnoš. Mladostaši su nastavili pritiskati, pa novu priliku pišemo 5 minuta kasnije. Udarac iz slobodnog završio je iznad gola. I onda konačnih Veli Vrh 0, Mladost 3 postavlja u 75. minuti susreta Kastrati nakon što je obrana Velog Vrha potpuno nepotrebno zadržala loptu u svojim nogama umjesto da se odlučio ispucati daleko od svoga gola. Do kraja utakmice pišemo još jednu šansu strijelca prvog pogotka. Gjurkinovski je poker golova za svoju momčad mogao zabiti u 82. minuti, no nedostajalo je ipak malo preciznosti. Nakon poraza u ovom kolu igrači iz Pulskog Tivolija sele na Dumbrovu kod Potpična, dok će Mladostaši nove bodove tražiti u susretu protiv Rapca na svom terenu. Nismo strogi ako bismo rekli da je Vrsar ovu sezonu otvorio pomalo atipično s 2 poraza. Ipak, o kakvoj se ekipi radi potvrdili su pobjedom protiv Štinjana, a osobito u zadnja 2 kola kada su uzeli 6 bodova. Upravo zbog toga Marčana nije glasila za favorita, a to se u konačnici i obistinilo na nesreću gostujućih navijača. Bolje susret otvaraju gosti, jedno ubacivanje iz skraćenog kornera u 16-terac Vrsara, nakon odbijanca Šterpin upućuje udarac, Stipanov uz malo poteškoća otklanja opasnost. Iz prekida su potom zaprijetili domaćini, odlična lopta na Naumova koji puca glavom, no i Marčana ima svoga duta na vratima Davida Pletikosa. A onda trenutak koji je prelomio utakmicu, još jedan prekid, ubacivanje iz kuta točno na glavu Simića za 1-0.
Domaći su onda digli ritam utakmice, Pavičić je izbio na desni bok i odmah tražio Matoševića, koji iz neposredne blizine pogađa vratnicu. A u ponovljenom pokušaju niti Koraca nije uspio zatresti mrežu. Novu šansu Vrsara pišemo 10 minuta kasnije, sjajna duga lopta u for za napadača bijelo-plavih, a rezultat je ponovno isti, lopta odsjeda u samoj vratnici. Matošević je nekoliko puta prijetio na ovoj utakmici, a ovog se puta odlučio za asistenciju za Koracu, koju loptu šalje visoko iznad gola. Sličan je rezultat imao i minutu kasnije Josip Pavičić. Dojam je da su teške noge ipak spasile gostujuću momčad. Marčana je nakratko vratila utakmicu pod kontrolu, a do pogotka su mogli pred kraj susreta nakon ubacivanja iz kuta. Dragišić se izborio za udarac, ali i poslao loptu tik uz vratnicu. Svaku dvojbu oko pobjednika na ovoj utakmici otklonio je Koraca, koji je u igru ušao u 61. minuti i postavio konačnih 2-0. Vrsar će tako po četvrtu pobjedu u nizu otići u Montić, dok se Marčana okreće još jednom zahtjevnom dvoboju, kod ove sjajne momčadi dolazi ekipa Ližnjana. Štinjan i Istra iz Pule odigrali su prvi ovosezonski derbi na zajedničkom terenu na Fortinu. Bila je to prilika za domaći Štinjan da uz pomoć trenera Mile Rakovića pokažu zube momčadi Dušana Krepčića i ugroze Istrin put k naslovu jesenskog prvaka. Domaća je momčad na trenutke ozbiljno ugrozila goste, koji su sve do samog kraja susreta držali bod u svojim nogama, a onda na šokantan način došli do 3 boda i velike pobjede. Domaćin u susretu ulazi puno motiviranije i konkretnije, a u 10. minuti nakon presinga dodaje se lopta za Rakovca koji puca pored gola. Uslijedila je odmah potom i nova prilika, ovog puta iz slobodnog je udarca pokušao bivši igrač Uljanika Nikola Prelčec, ali Alen Mahmutović hvata loptu. Na prvu šansu Istre čekali smo nakon četvrtine prvog poluvremena, ubacivanje iz skraćenog kornera, a fantastičnu obranu pišemo Dragunu. Ranije spomenuti Prelčec još je jednom bio u prilici, ali niti ovog puta nema gola. Rezultat je isti kao onaj raniji pokušaj iz slobodnog udarca. Crveno-crni su nastavili pritiskati, Šistov je odlično uzeo jednu loptu na centru i odmah uputio udarac prema vratima Istre, lopta je zatresla vanjski dio mreže. Nekoliko minuta kasnije gotovo ista šansa, desna strana je ponovno probijena, Prelčecov udarac brani Mahmutović. Antonio Gerovac uzeo je na centru loptu Adrijanu Beriši i dodao za 9 Štinjana, koji loptu šalje iznad prečke. Težište igre potom se prebacilo na polovicu domaćina, Josip Marković efektno je pokušao svladati Draguna, ali lopta u konačnici pogađa prečku. Uslijedio je prekid i ubacivanje Istre u 16-terac kojeg su svi očekivali, a ispao je izravan udarac kojeg još jednom brani Dragun. Kratka kombinatorika nakon 5 minuta igre i lopta dolazi do Kirđića kojem udarac ne završava na željeni način, ostaje 0-0. I onda potpuni šok i nevjerice na Fortinu. Napadač Istre izbio sam na polovicu Štinjana, obrana domaćina griješi, Dragun brani, a odbijanac dalekometnim preciznim udarcem u mrežu posperma Dejan Šabić za velika 3 boda gostujuće momčadi u 4. minuti sudačke nadoknade. Ovom je pobjedom momčad Istra iz Pule stigla do 7. troboda ove sezone, te i dalje nema poraz na kontu. Hoće li tako i ostati, vidjet ćemo za vikend kada igraju protiv Vodnjana. S druge strane, Štinjan je upisao 2. poraz, a priliku za povratak u utrku za 1. mjesto imat će pobjedom u idućem kolu protiv Smuljanci Sloboda. Ližnjan je u ovu utakmicu ušao kao favorit protiv ekipe Potpična, koja za pobjedu ne zna još od 3. kola ovog ranga natjecanja. Ipak gosti su od samog početka pokazali da nisu došli prosuti bodove, pa je domaćin morao uložiti puno truda, ne bi li u konačnici slavio s minimalnih 1-0. A mi ćemo izvještaj odmah otvoriti pogotkom u 10. minuti. Kažu navijači, kada Ljubas primi loptu, to je 90% gola, a 10% je u ovoj prilici nadodao Saša Urošević odličnim dodavanjem u prostor.
Udarac iz slobodnog vidjeli smo u 21. minuti susreta. Kapetan Ližnjana ciljao je ljevi kut, no lopta nije pogodila okvir gola. Do kraja poluvremena pogodak je mogao postići i Maretić, ali bijelo-plavom igraču pala je koncentracija, ostaje 1-0. Drugi dio utakmice bolje otvara domaćin, ponovno je kapetan bio u prilici na samom početku poluvremena, no nije to bilo dovoljno ozbiljno za ugroziti Aničića ispod pična. Najbliže pogotku u zadnjih 45 minuta bio je Saša Urošević, koji u ovoj prilici trese prečku zeleno-crnih. Najveću šansu na utakmici gosti su imali preko Burula u 58. minuti, koji je iz daljine pokušao mudro prevariti dobro postavljenog Percana. Tek što je ušao, Lazarić je mogao i zabiti pred kraj utakmice, no snažan udarac odlazi tik uz prečku. Nakon teško izborene pobjede, Ližnjanci odlaze na još jedan zahtjevan susret u Marčanu, dok će Potpičanci na svojoj Dumbrovi igrati protiv ekipe Spuskog Tivolija Velog Vrha. Na igralištu u Žminju kod istoimenog nogometnog kluba stigao je favorizirani Omišalj. Igrači koji su nekada trčali prvoligaškim travnjacima tako su svoje kopačke ukrstili s novopečenim četvrligašem. Takva se situacija pokazala kao tvrdim orahom koja je rezultirala sa 7 golova na susretu, a svi golovi nažalost završili su u mreži domaćina. A mi ćemo ovaj dvoboj odmah otvoriti s goditkom u drugoj minuti susreta. Sjajna malonogometna akcija iz prvog dodira gurnula je u priliku Prtenjaču koji potpuno sam na drugoj stativi postavlja 1-0 na semaforu. Marko Lepinjica, ponajbolji igrač Žminja ove sezone, zabio je gol u četvrtoj minuti, no suci su ocijenili kako se radi o zgoditku iz nedozvoljene pozicije. 4 minute kasnije, novi pogodak. Omišalj je na 2 gola razlike postavio preko Zlatevskog, a golu je kumovala nespretna greška domaće obrane. Igrao se opet 4 minute, a gledatelji su vidjeli novi pogodak. Strelac prvog gola iskoristio je svoju brzinu, izbio 1-1 sa Vujicom i pogodio malu mrežicu za 3-0. Nakon pola sata igre vidimo i zanimljivu situaciju. Burić puca, Vučkov odlično brani, a Lepinjica iz blizine pogađa stativu. Do kraja prvog poluvremena vidjeli smo i poništen gol Prtenjače zbog prekršaja koji mu je uskratio hat-trik na ovom susretu. Drugi dio dvoboja, nesreća je snašla Žminjce, ubacivanje je skuta, a autogol zabija Antonio Brkić. Ako i to nije bilo dovoljno, Križanac je u 57. minuti napravio prekršaj za izravan udarac na Prtenjači. Odgovornost je preuzeo Ahmad Šarbini i zabio za 5-0. Isti igrač svoj drugi gol na susretu zabio 10 minuta kasnije, ništa tu nije mogao Vujica na vratima Žminja. Konačnih Žminj 0, Omišalj 7 postavio u 76. minuti Matija Brdar udarcem u prvi kut. Žminj je tako ostao na 7 bodova, dok je Omišalj i dalje vodeća momčad prvenstva. Iduće kolo Žmincima donosi dvoboj protiv Gospića u susjednoj Županiji, dok će lider na svom terenu dočekati Fažansku Mladost. Rabac je nakon prošlog jednog visokog poraza od Smoljanci Sloboda sa 8-1 dočekao na svom terenu momčad Dajle, koja je raspoložena zbog pobjede od 7-0 stigla na Mestalju. Ipak i domaćin je imao svoje prilike koje nažalost po njih nisu iskoristili i usmjerili utakmicu u neke druge pravce. Gosti su odmah zaprijetili na početku dvoboja, ubačaj iz auta, Erik Bučić uzima zalet, no loptu šalje uz desnu vratnicu, ostaje 0-0. Rabac je odličnu akciju iskoristio u 12. minuti susreta, Kocijel ubacuje, Lazarić zabija, a mi nažalost nismo vidjeli gol u cijelosti. Dajla se pribrala i snagu usmjerila u kombinatoriku, a jedna takva stvorila je šansu minutu kasnije, koju niti ovog puta nisu iskoristili. No, zato je ponovljenu priliku ovog puta iskoristio Bučić iz uvodnog dijela sažetka, koji sada matira Katičića na vratima Rabca za 1-1. Sjevalo je na sve strane, Rabac prijeti iz kornera,
Obrambeni igrač odlično skače, a lopta odlazi preko prečke. Ponajbolji igrač Dajle ove sezone, David Krčalić, u prilici se našao pred kraj prvog dijela utakmice kada zabija nakon točnog dodavanja njegovog suigrača. Drugi dio bolje otvaraju gosti, do gola je nakon ubačaja u 16-terac mogao Gržetić, no ipak je nedostajalo malo preciznosti. Rezultat 1:3, postavljen je u 52. minuti, precizan udarac uputio je Stojić i tako matirao Katičića. Dajla je do novog gola mogla i udarcem iz daljine nekoliko minuta kasnije, no lopta je prohujala tik uz samu vratnicu. Ali je zato svoju priliku na najbolji način iskoristio Noel Jugovac u 87. minuti, ništa tu nije mogao Katičić, kojem ruku na srce su igrači i nisu puno pomogli u ovoj situaciji. Nogometaši Dajle pokazali su i kako se Školski odigrava polu kontra pred kraj utakmice, no Mujanović nije uspio zatresti mrežu. Bilo je to sve od ovog susreta, Rabac će prekid crnog niza tražiti protiv Mladosti na Valbruni, dok će Dajle puna samopouzdanja u idućem kolu dočekati Vinešku Iskru. Drugi rang županijskog natjecanja pružio nam je 7 dvoboja uz tek jednu pobjedu domaćina, 2 remija te 3 pobjede gostiju. Jedinu domaću pobjedu ostvario je Valdebek u srazu sa Valbandonom uz hat-trick Vanje Rube. Buzet je stigao do treće pobjede u prvenstvu, pali su igrači Kaštelir-Labinci s 3-2, dok je Peroj pak stigao do četvrte pobjede, bolji su bili od Brtonigle Nova Vas s 3:4. Isti rezultat završio je i na utakmici u Vižinadi, bolji su bili gosti iz Višnjana. Kobetić je doveo Petroviju u vodstvo na Momjanskom brecu, ali je domaćinu bod donio Endrit Loši. Bez pogodaka odigrali su igrači Purisa i Jarne Beruški, a pregled zaključujemo još jednim remijem. Istra Tar 2 puta je vodila protiv Kanfanara, a Zgrablić je domaćinu donio bod. Zanimljivost na ovoj tablici je da je unutar 5 bodova razlike čak 9 klubova. Tako Višnjan i Kanfanar dijele vrh tablice sa 15 bodova, 1 bod manje imaju Peroj i Jarne Peruški, dok je 13 bodova skupila Istra i Stara. Valbandon i Vižinada skupili su 12 bodova, Petrovija ima 1 bod manje na 8. mjestu, a Valdebek ima okruglih 10 bodova. Buzet, Kaštelir-Labinci i Puris nalaze se unutar 2 boda razlike, dok su posljednje 2 momčadi Momjan i Brtonigla Nova Vas. Vučetić je i dalje vodeći sa 11 pogodaka, a slijede Banko iz Višnjana, Križman iz Kanfanara te Ritoša iz Vižinade, svaki sa po 7 golova. Na trećem su mjestu 3 igrača koji su u dosadašnjem dijelu prvenstva stigli do 6 golova. Ovog nam vikenda slijedi 9. kolo drugog ranga županijskog prvenstva. 5. plasirana Istra i Stara igraće protiv Valdebeka, dok će Arne Peruški dočekati 2. plasirani Kanfanar. Vukovi iz Petrovije igraju na svom terenu protiv Purisa, Momjan putuje u Vižinadu, a derbi kola igraju 3. plasirani Peroj i vodeći Višnjan, kojih dijeli samo 1 bod. Zaključno u Buzetu će istoimeni klub ugostiti Brtoniglu Nova Vas, a na terenu u Valbandonu dolaze igrači Kaštelir-Labinci. Po običaju samo su 3 susreta odigrana u ovoj ligi skupine Sjever. Tako je Galeb s petardom golova pobjedio Grožnjan Oprtalj. Utakmica u Livadama donijela je zanimljivu predstavu obje momčadi. Zamjena domaćinstva je dogovorena, a u 44. minuti Manuel Marušić zabija za vodstvo Livada. Ipak Babićima Mateo Radin i Andrej Šorgo donose preokret u nastavku utakmice. S druge strane, šou u Umagu. Mojela je golovima Matjaža Mamilovića, Nirvana Čehića i Nikice Primorca stalno pokušavala stizati vodstvo Marušića, ali Đurđević, Cupin i Glavina donijeli su pobjedu Marušićima. Novigrad i dalje prvi uz maksimalan učinak, a samo 2 boda manje imaju Marušić i Babići na 2. odnosno 3. mjestu. Galeb i Livade imaju po 9 bodova i drže 4. i 5. poziciju, dok je Mojela ostala na 3 boda na pretposljednjoj poziciji. Gržnjan Opertad, nažalost, i dalje ima 0 bodova uz gol razliku od -25.
Đurđević iz Marušići, Kapular i Prpić iz Novigrada, te Radin iz Babići nalaze se na prvom mjestu ove tablice sa 6 golova. Slijedi ih Mijatović iz Marušići sa golom manje. Iduće kolo bit će osobito zanimljivo. Mogu li Marušići iznenaditi Novigrad ili će domaćin uzeti sva 3 boda, vidjet ćemo ovog vikenda u dvoboju prve i druge momčadi prvenstva. Nakon uzbudljive utakmice u Umagu, Mojela će igrati protiv Livada, koje su izgubile u posljednjem kolu od Babići. Zaključno, Galeb je petardom golova ispratio Grožnjan Opertalj, a hoće li to ponoviti i protiv Babići, saznate u utakmici 3. i 4. ekipe prvenstva. Osmo kolo su otvorili Plomin i Barban. Ispred 43 gledatelja u Plomin Luki domaći kapetan Nino Fabeta je doveo Plominjane u vodstvo u 24. minuti. Međutim, Barbanci preko Bulića u 28. i Kalčića u 56. minuti preokreću na 1-2. Ipak remi i bod Plomina pogađa Marko Kešina u 69. minuti. Robert Peruško i Moris Miskić su pogodcima u nastavku donijeli Cementu novu pobjedu i to ponovno bez primljenog pogotka. Ujutro su Šoštarić i Šuke Galižani donijeli pobjedu nad Šišanom. U Snašićima remi. Nino Peršić, efikasni napadač, poništio je vodstvo Poleta za konačnih 1-1, a u vodstvo je Polet prekrasnim volejem doveo Tomas Načinović. Cement je bez primljenog gola i uz 100% učinak vjerojatno i skinuo neke rekorde, a mi zasigurno znamo da se nalazi na prvom mjestu sa 18 bodova. Slijedi Raša sa 12 na drugom, te Polet sa 9 na trećem mjestu. 7 bodova imaju Barban i Plomin, Jedinstvo Mladinac i Manja Dvorci skupili su 5, Galižana je na 8. poziciji sa 4 boda, a Fenjeraš iz Šišana ima 3 boda u dosadašnjem dijelu prvenstva. Miljković iz Raše ima 6 golova na kontu i drži vrh ove tablice, a Matulja i Mulavdić također iz Raše imaju svaki po 4. Ovoj dvojici igrača od 4 gola pridružio se i Mužul iz Plomina. Na trećem su mjestu 4 igrača sa po 3 pogotka. Nakon velikog derbija u Raši, kojeg su cementaši odradili u svom stilu, bez primljenog pogotka, stižu novi izazovi u 8. kolu 3. Lige Jug. Rašanima sigurno neće biti lako. Rezultatski su dobili Nedešćane u pripremama, te ne bi bilo iznenađenje da ih opet malo pocijene, ali domaćin je sada neka druga momčad, puno posloženija i stabilnija, a trener Sanel Bojkić sigurno je zadovoljan što su počeli skupljati bodove. Derbi dva zaljeva igra se u Viškovićima. Na Megdan Cementu dolaze nogometaši Plomina koji imaju tek jednu pobjedu, ali i isto toliko poraza, što svjedoči o tome koliko je čvrsta Malićeva momčad. Do 5 bodova su stigli Manja Dvorci, a sada u Krnici dočekuju Polet i Snašića, koji također teško gubi utakmice. Jasnog favorita imamo na Barbanskoj mrzlici. Galižana ove sezone vjerojatno neće biti u gornjem domu, ali dolaze osokoljeni nakon prve pobjede koju su ostvarili nad Šišancima. Yes!